Blagovaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Nadam se da se dobro nosite s ovim ljetnim temperaturama i svime što one donose. Željela bih kroz ovu emisiju zajedno s vama poći malo u osamu, odmoriti se, ali i u sve ono što živimo, što smo živjeli i što živimo, pustiti Isusa, pa i u ove vruće i sparne dane. Jer i Isus pamti vrućine i podnevne žege i u takvom vremenu on je imao predivnih susreta s ljudima. Dopustimo mu da i nas danas susretne, dotakne, da ga prepoznamo, doživimo, iskusimo njegovu ljubav i snagu njegove milosti i da u svemu, u njemu i po njemu, sve ono što živimo dobije jedan novi smisao i kvalitetu za vječnost. Pokaži mi, Bože, pravi put, kuda da krenem u dobru i zlu. Na cesti sam dugo, bez ičega, i treba mi snage za spas. Sve ću ti, Bože, priznati, sve moje grijehe, sve gluposti. Iskreno molim za novi dan, da rastem u svjetlu Božjeg duha. Molim se tebi, Oče naš, da molitvu moju poslušaš i ruku mi pružiš kroz život. Da pjesmom uđem u raj. Dok vjerno se klanjam u domu tvom, s ljudima dijelim raj. Srca svog i pjevam uz anđela zbog. Sve ću ti, Bože, priznati, sve moje grijehe, sve gluposti. I iskreno za novi dan, da rastem u svjetlu Božjeg duha. Molim se tebi, Oče naš, da molitvu moju poslušaj i ruku mi pružiš kroz život taj, da pjesmo ponovno ste u emisiji Kristi Mladi. Ovi ljetni mjeseci su, kao što poljoprivrednici to dobro znaju, mjeseci ubiranja i skupljanja plodova.
Tako je to nekako i u duhovnosti, pa evo i u crkvi. Ovo vrijeme, vrijeme je ubiranja plodova. Vrijeme novih radnika na njivi gospodnjoj. Pred nama su mladomisnička slavlja. I pitamo se, tko su ti mladi ljudi koje smo dojučer susretali kao mladiće koje poznamo, a danas ih gledamo kao svećenike? Što, ili bolje, tko ih je pokrenuo na jedan takav put i kako su pred tolikim ponudama svijeta izabrali Isusa Krista kao svoj put, istinu i život, svoga vođu i uzor? Zavirimo u riječ Božju kako bismo pronašli odgovor. U Evanđelju svetog Marka čitamo: I dok je izlazio na put, dotrči netko, klekne predanj pa ga upita: Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: Što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjedi znadeš: ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori: Učitelju, sve sam to očuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu: Jedno ti nedostaje, idi što imaš prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu, a onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan, jer imaše veliki metak. Iz pročitanog teksta vidimo da je ovaj mladić pun čežnje za pravim životom i da ozbiljno računa kako mu Isus u tome može pomoći. Nestrpljivo i žurno traži odgovor na svoja pitanja. Dotrči k Isusu, pada predanj, naslanja se na njegova koljena, a to je tipičan stav učenika nasuprot učitelju. Ne zadovoljava se osrednošću, on hoće više. To je česta situacija mladih. Žele jedan drugačiji svijet, nešto novo, autentično. I u toj želji traže i spremni su prihvatiti ono što je najbolje. Ovaj bogati mladić pristupa k Isusu. Osjetio je da je on onaj koji mu može dati pravi odgovor. Otkuda tako veliko povjerenje u Isusa, kojega gotovo ne poznaje? On Isusa naziva dobrim. A to nam govori kako je on sigurno iz svjedočanstava drugih čuo mnogo toga dobroga o Isusu. Doista, nikada ne bi tražili odgovore na svoja temeljna pitanja od nekoga tko je zao, tko je na lošem glasu. Možda je malo čudno što se Isus iznenadio zašto ga ovaj mladić zove dobrim. Vjerojatno je to zbog toga što ga nije prije poznavao. Sad si zamislite da vam dođe netko nepoznat i kaže da bi htio s vama razgovarati jer je čuo da ste jako dobri. Sigurna sam da bi mu svatko od nas rekao: ok, možemo razgovarati, ali nisam ti ja baš tako jako dobra. Isus mladiću odgovara na neki način stereotipno, uobičajeno. Nabraja mu neke zapovjedi iz dekaloga. Ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi. Kao da ovim Isus želi reći: a nemoj izmišljati toplu vodu, zakon Božji je jasan. Mislim da bismo i mi danas često htjeli neku novu objavu, neke specijalne upute i neku malo moderniju vjeru. No ono što je važno već nam je dano. Valja nam otkriti pravi smisao onoga što nam je darovano. Tako dakle Isus i u ovom slučaju s mladićem upozorava najprije da je već sve rečeno, sve piše. I zato nam valja samo pažljivo čitati i slušati riječ Božju. Mladić odgovara Isusu
da je sve to vršio od svoje mladosti. Mi bismo rekli idealan mladić. I danas bismo bili zadivljeni kad bismo naišli na mlade koji vrše Božje zapovjedi vjerno i ustrajno. Isus je bio sretan. Pogledao je tog mladića s ljubavlju. Razveselio se tom idealnom čovjeku. Čini se da ga je taj mladić osvojio, da ga je svojom iskrenošću i spontanošću oduševio. Ali niti za onoga koga je Isus zavolio i koga je želio dobiti kao svoga učenika, on nije bio spreman spustiti kriterije učeništva, sniziti uvjete učeništva, da bi na lak način došao do osobe. Mislim da bi se i mi danas mogli nad ovim zamisliti. Spuštamo li mi prejednostavno evanđeoske kriterije i za sebe i za druge? Baš zbog toga što Isus zavolio ovog mladića, iskreno mu poručuje: ako želiš već sada biti potpuno sretan, ispunjen, ako želiš već sada osjetiti nebo, sigurnost Božje blizine, onda ti jedno nedostaje. Isus stavlja pred mladića izbor: izabrati sve što ima ili poći za Isusom. Na izboru je njegovo bogatstvo i Isus, a jedno i drugo ne ide skupa. Isus mu time želi reći da je on siromašni bogataš. Ako želi od Isusa primiti istinsko bogatstvo, onda se mora osloboditi onoga što ga priječi. Ne možemo u ruke primiti nešto dok su nam one već zauzete. Moramo se osloboditi, otvoriti ruke i spustiti iz ruku da bismo mogli u ruke nešto primiti. No bogati mladić to nije razumio, nije shvatio. Imao je veliki metak. Nije vidio kako bi mogao bez toga. Evo, i u tome se krije i naš problem. Ne vidimo kako bismo mogli bez nečega. Kako zamisliti život bez nečega na što smo se navezali? On je radije otišao od Isusa. Odabrao je biti bez Isusa radije nego biti bez svega što je dotad posjedovao. Thank you.
Dragi slušatelji, nastavljamo emisiju Kristi Mladi. S nama je danas veličasni Sandro Jurešić. Hvala ti, veličasni Sandro, na odazivu i sudjelovati u ovoj emisiji. Evo za početak, zamolila bih te da se našim slušateljima kratko predstaviš, dakle svoju kratku autobiografiju. Evo sve pozdravljam najprije tebe i sve slušatelje Radio Marije ove emisije.
Evo ja sam veličasni Sandro Jurešić, rodo sam ovdje iz Zenice. Ono što je karakteristično za moje zvanje, za moj životni put, jeste taj poziv koji sam oduvijek od malena osjećao u svome srcu da budem Isusov svećenik. I tako sam onda otišao nakon osnovne škole u Zenici, u Travnik, u Sjemenište, Petar Barbarić, gdje sam proveo 4 godine, zatim sam nastavio u bogosloviju u Sarajevu i sada evo nastavljam svoje poslanje kao Isusov svećenik. Zanimljivo je čuti, još od malih nogu osjećao si poziv da budeš Isusov svećenik. I ti si bio mlad, i još uvijek si bio mlad. I pred tobom je bilo puno ponuda i izazova. Možeš li nam reći šta je to bilo odlučujuće da si odabrao baš ovu Kristovu ponudu, biti njegov svećenik? I ovo mi je fascinantno, od malih nogu. Kako je to moguće da netko tako od najranijeg svoga djetinjstva tako jasno u sebi osjeća taj poziv? Šta je to bilo odlučujuće? Tako je, možemo se uvijek osjećati mladi, jer nekako kad smo u Božoj prisutnosti, u Božoj milosti, uvijek smo mladi. Mlado se osjećamo i Božja prisutnost čini u nama da naše srce uvijek bude spremno na njegove poticaje i nekako da ostane svježe, bez obzira koliko mi godina imali. Pa što se tiče mog poziva, Isus me je pozvao od malih nogu. Dakle, to nije zaslužno ni neka moja ideja, ni neko moje razmišljanje, nego Božja milost i Božji poziv. To je najkarakterističnije. I možemo reći da, kako bi rekao, Isus poziva svakoga od nas, samo je potrebno da mi taj poziv prepoznamo i da odgovorimo sa da. I ja sam to prepoznao od malih nogu, najviše za vrijeme svete pričesti. Kad sam primao prvu svetu pričest, onda sam živog Isusa primao sebe prvi put i već tada mogu reći da je bila klica poziva u mene. Već tada sam osjetio da me Isus zove da budem njegov svećenik, tako da sam se nekako već od malena uz pomoć Božje milosti rado odazvao. Uvijek rado, jer nekako kad sam promatrao svoju generaciju ili prijatelje, oni su imali raznih ideja, pa bit će, šta ja znam, radit će ovo ili ono, neki zanat, ili će više se školovati i tako dalje. Međutim, ja sam oduvijek htio biti samo svećenik. Dakle, to mi bilo, i meni samom bilo to jako zanimljivo. I mojim roditeljima, i mojim prijateljima. Nekako svi su mislili da sam još mal, da će to dozriti. Međutim, ta je želja i to sjeme koje je Isus posijao u srce jednostavno samo raslo. Dakle, nikad se nije smanjivalo, jer sam uvijek nastojao Isusu odgovoriti. Dakle, sa spremnim srcem, sa potpunim predanjem, onoliko koliko sam mogao i s molitvom, naravno. I evo, Isus je učinio veliko čudo u mom životu, da me je doveo do kraja i evo da me je sada poslao kao svoga svećenika. Dok tebe slušam, imam pred očima dosta mladih s kojima ja komuniciram i koji možda čak isto tako osjećaju poziv, bilo na svećeništvo, bilo na redovništvo, ali ponekad mi se čini da se pred njima nalazi mnoštvo tih prepreka koje oni ne znaju nadvladat, ne mogu nadvladat. A kod tebe kao da postoji neki jedan tijek bez poteškoća, ali sigurno nije bilo bez poteškoća. Možda možeš podijeliti nešto od izazova, poteškoća, problema na koje si ti nailazio i kako si ti to nadvladavao. Jer mislim da bi to moglo našim mladima danas koristiti. Svakako, Bog ne šalje ni telegram, ni SMS poruku, ni ništa, da čovjek ima jednu jasnoću da ga Bog zove. Ali šta je to što treba na mladima da imaju hrabrosti odazvati se? Tako je, sestra, svako od nas ima poteškoće i niko ne može reći da toga nema u njegovom životu. Međutim, kada se radi o pozivu, potrebna je jedna doza malenosti i možemo reći odlučnosti srca. Jer što se dogodi? I danas isto Isus zove. Sveti Pavao nam kaže u poslanici da je Isus isti, jučer, danas, uvijek, dakle zauvijek Isus isti, uvijek poziva posebno mlade
i oni to mogu sigurno osjetiti. Međutim, problem je taj kada mlad čovjek nema u svom srcu odlučnosti. Dakle, napasti mogu biti iste. Možemo reći da neke teškoće u mladenaštvu mogu biti iste i prije, možemo reći, evo 10 godina i sada. Kad pogledam evo svoj život, dakle nije to sad neka velika razlika i rekao bi da je najvažnija ta odlučnost. Pada mi na pamet prispodoba iz Evanđelja, kada je mladić radosno došao do Isusa i kaže da će sve ostaviti, da želi ići za njim, odnosno rekao je da ga želi slijediti, što treba učiniti. Dakle, da on vrši sve zapovjedi, da je, možemo današnjim rječnikom reći, da ide na svetu misu, da poštuje roditelje, da čini sve ispravno, a Isus mu kaže zapravo ono što on najviše traži od nas. Kaže, ostavi sve što imaš, prodaj se masima, njima podaj i onda dođi i slijedi me. Ja mislim da je tu problem. Jer ako mi u svome životu i u svojoj duhovnosti, molitvenom životu nismo potpuno se odlučili za Isusa, nismo mu potpuno predali svoj život sa svim onim što imamo, što jesmo, onda dolazi do toga da se ne možemo odlučiti zapravo ni za jednu ni za drugu stranu. Niti možemo biti obiteljski ljudi, niti možemo biti svećenici ili časne sestre. Dakle, u svemu je potrebna ta odlučnost. I mislim da je danas posebno kriza te odlučnosti, koja je povezana sa nekim sazrijevanjem. Dakle, da mladi mogu i kasnije sazreti i sve to stoji. Međutim, ako nema molitvenog života i ako nema te odlučnosti, onda Isusu ne možemo reći da, jer ćemo biti u strahu. Pa ja bih rekao da je ta odlučnost popraćena molitvom najvažnije kako odgovoriti na poziv. Jako dobro. Možda si već odgovorio na sljedeće pitanje koje sam predvidjela, to je, evo, povjereni su ti mladi i radiš s mladima. Što ti se čini nakon evo ovog iskustva? Jesu li ti mladi s kojima ti danas radiš drugačiji od tebe iz onog vremena kad si ti bio mlad? Ima li nešto što te povezuje s njima? Pretpostavljam da ima, jer nije lako raditi s mladima ako nemamo neku zajedničku niti, nešto što nas povezuje. I možda još jedno potpitanje, s kojim problemima se susreću ti mladi s kojima ti danas radiš i koje potrebe imaju i koliko i kako ti kao svećenik možeš na njih odgovoriti? Pa evo, i sami ste rekli, dakle, imamo svi problemi, imamo svi kušnje. Ono što bi ja izdvojio jeste da Satana napada svakog ko se želi Bogu odazvati svim srcem. Evo, Bog je meni dao milost da budem sad u internatu, u tom poslanju, radu s mladima. Imamo dosta internista, Bogu hvala. Biće ih ove godine oko 80, tako nešto. I uvijek mi je drago raditi s mladima i tu osjećam uvijek nekako ispunjenje i radost. I vidim da smo mi nekako povezani. Nije tolika razlika u godinama, možda se može reći nekom mentalitetu, ali u biti svako ima skoro iste napasti koje smo imali i mi u našim godinama. Dakle, iste su tu napasti, iste teškoće, ništa se tu puno nije promijenilo, možemo tako reći. Ono što je meni najbitnije u tom poslanju i ono što vidim što mladima uvijek pomaže, dakle i svakodnevno i tokom nekog perioda, jeste da ja njima kao svećenik donesem živog Isusa. Ako toga nema, ako to ja ne učinim ili ako nastojim učiniti nešto svojim snagama, svojim idejama, nekim projektima, onda sam ja promašio tu bit. Što se onda događa? Može to proći, dakle, mogu se oni lijepo osjećati u tome, možemo nešto korisno napraviti, uraditi, međutim, to je sve prolazno. I mladi tu neće naći ispunjenje. Dakle, samo Isus može ispuniti naše srce do kraja i samo On može udjeliti radost u srcu. Dakle, tu radost i ispunjenje da mi njega slijedimo s oduševljenjem. Što se događa kod mladih danas? Svijet nudi mnogo toga, to već znamo, dakle, ne treba stalno o tome pričati, nego trebamo više govoriti o tome što mi kao crkva možemo njima ponuditi. Dakle, ima raznih iskušenja. I tu je najbitnije da donesemo živog Isusa. Dakle, ja kao svećenik, evo, putem svetih sakramenata najviše
dakle ispovjedi, svete euharistije koja je isto tako u internatu nekako možemo reći središte našeg tjedna, našeg rada, kada imamo zajedničku svetu misu u srijedu navečer. I primjećujem da mladi su oduševljeni kad dođu na svetu misu i sami traže da dođu na euharistijsko klanjanje. Sami pitaju, kažu, pa možemo mi danas večeras imati euharistijsko klanjanje. Dakle, oni su željni, gladni Božje riječi, gladni Isusa, i ako mi Bogu posvećene osobe to ne prepoznamo, ako živog Isusa ne donesemo, onda ćemo učiniti ono što nije po volji Božjoj, što nije dobro. Onda je to promašaj. Onda ćemo se mi njima možda na izvana svidjeti, bit će sve lijepo, možemo komunicirati, ali ako ne donesemo živog Isusa, onda mladi neće odgovoriti na poslanje gdje ih Bog poziva. Dakle, neće osjetiti u srcu tu odlučnost, neće imati želju ili možda neće znati kako se treba boriti s napastima. Jer da bi se borili, trebamo biti u molitvi. Dakle, mi Bogu posvećene osobe nekako trebamo staviti naglasak na to. Dakle, na molitvu, na borbu i odlučnost srca. Ma prekrasno, oduševio si i mene s tim svojim odgovorom. Jer često smo, mi koji radimo s mladima, ovo u napasti, smišljati projekte, smišljati, ne znam, neke nove riječi, neke nove poticaje, neke nove, pa čini nam se da baš ne pije vode. Ne, ali tako. Ovo je, ako im donosimo živoga Isusa, onda i sredstva, i projekti, sve pada u drugi plan, jer Isus sve to može nadomjestiti. A mi, kad dođemo sa svojim i kad promoviramo sebe, onda to ne ide. Mladi imaju šesto čulo da to osjete. Evo još jedno moje pitanje za kraj. Radiš s mladima, voliš mlade i to se osjeća. Što bi danas, ali općenito mladima, možda ne odmah onima koje Bog poziva, nego općenito mladima, ti mogao poručiti? Pa evo ono o čemu smo mi evo kroz emisiju govorili. Dakle, uvijek naglasak nekako stavljam na Isusu, jer on je tu uvijek bitan. Dakle, mi smo tu, možemo reći, manje važni, jer on je naš Bog, njega trebamo proslavljati u svakom trenutku svoga života. Ja bih rekao da je najbitnije u svemu, i to poručujem mladima, da Isusu sve predaju. Dakle, da ne zadržavaju neke stvari za sebe. Jer nekako to primjećujem dosta, da mladi zadrže možda neku ranu, ili možda neku životnu želju, ideju zadrže za sebe. Uopće nisu molitvi da razluče što je po volji Božjoj, gdje trebaju otići, što trebaju raditi. A Bog već ima sve isplanirano. Dakle, uvijek nekako gledaju više kako sebi udovoljiti i onda tu mogu promašiti život. I bude mi onda stvarno žao kada vidim mlade obitelji koje se iz naše države iseljavaju. Dakle, Bog ih poziva nekad, odnosno možemo reći sve skoro obitelji, da ostanu ovdje, dakle da se bore, da mole za ovu državu, a primjećujem da mladi naglasak stavi na ono što se njima sada sviđa. Dakle, ako i mi ih tu ne usmjerimo kako treba, onda to neće ispasti dobro na kraju. Dakle, najvažnije bi bilo da Isusu predaju svoje srce, svoj život, svoje probleme, svoje rane, dakle sve. Dakle, da ništa ne zadrže za sebe. I onda tu Bog može djelovati. Onda je njihovo srce otvoreno i spremno da Bog izlije tu svoje milosti. Jer ako se to ne učini, onda svako od nas ima nekog svog Boga, način molitve, pa neko će reći dobro ići na svetu misu, neko će reći pa nije to baš tako obvezujuće, nije to baš uvijek potrebno. Dakle, onda imamo nešto svoje. I to je problem ako živog Isusa ne upoznamo. Dakle, to nam je najvažnije, živog Isusa upoznati, i tada će mladi, bez obzira da li im Bog poziva na posvećeni život ili obiteljski, tada će oni taj poziv lijepo prepoznati i moći će s ljubavlju i s radošću odgovoriti, sa odlučnošću, sa spremnošću. U internatu nisu, dakle, mladi koji će svi biti svećeni s časne sestre, dakle, to su najprije mladi koji će biti kasnije obiteljski ljudi. Ali bez obzira, dakle, i oni trebaju živog Isusa upoznati, jer ćemo preko njih imati svete obitelji. I preko tih obitelji imat ćemo kasnije
dakle svećenik, redovnik, redovnice. Od srca ti zahvaljujem, časni Sandro, na ovom tako snažnom svjedočanstvu. Evo, usuđujem se reći u ime slušatelja Radio Marije i u svoje osobno ime, evo, obećajemo da ćemo te pratiti u tom tvom poslanju rada s mladima, i tebe i mlade koji su ti povjereni, da im uistinu donosiš živoga Isusa, i onda možemo biti sigurni da će takav jedan oblik i rada i svjedočanstva i pastoralnog djelovanja donijeti obilne plodove. Evo, tako neka bude. Od srca ti hvala. Hvala i vama, sestro, na pozivu za sudjelovanje u ovoj emisiji. Hvala i vama, dragi slušatelji. Evo, preporučam sebe i sve mlade naše države, cijele države, u vaše molitve, da molite za nas svećenike, da živog Isusa donosimo svakodnevno, a i mlade da budu uvijek otvorena srca i da se rado njemu odazovu. Evo, nastavljamo ovu našu emisiju jednim kratkim glazbenim prilogom i proživljavajući sve ovo što smo čuli u svjedočanstvu veličasnog Sandra. Sebe